je naš redoviti gost srijedom, naš duhovni komentator srijedom, fra Jozo Zovko. Fra Jozo, hvaljen Isuse Marija, dobra večer. Navijeke i dobra večer. Pratite li vi ove rasprave, odnosno kako vi doživljavate ovu dilemu pričesti na jezik i na dlan kroz vašu dugogodišnju svećeničku praksu? Pratim. I ta situacija pokazuje jedno teško stanje naše crkve. Niko nema sumnje da nije Isus prisutan u presvetom sakramentu. Već govor je, dakle, o nama. Način na koji ja dolazim pred moga Boga. Često puta zaboravljam ovo što je tako lijepo fra Tomislav, a kao i Zvonko, profesor, protumačili stvarno prelijepo, vrijedno, što trebamo naučiti. Ali to očituje nas i naše granice, da se mi ne trudimo dati hvalu Bogu, da se mi ne trudimo biti čistoga srca, da se ne trudimo biti hram u koji će doći Bog, koji je čist, koji je svet, koji je svemoguć, već kao da je moj jezik ispred mog drugog dijela, tijela poput dlana i ruke, dakle moje čišći, sveti, to sam ja. To sam ja. Jer ja moram biti svet, trudice. Ne samo da nemam grešne ruke, moram se čuvati da nema ni grešnu misao, ni grešan jezik. A napose didahe, recimo najstariji spis prve crkve, kaže, ako netko mrzi, u mržnji je s bližnjim svojim, on ne smije ići na pričest. Nemojte ići na pričest. Ili, na primjer, kad govori sveti Ivan Krizostom, veli, ali vrlo, vrlo moćno, snažno, ja dižem glas, kaže on, i vapim, molim i zaklinjem da se ovom svetom stolu, to je stoltaru i pričesti, ne primit ćemo okaljanom savješću. Tako približavanje se neće moći nazvati pričest. Pa da tisuću puta veli on dotaknemo tijelo Isusovo. Dotaknemo ga. Tijelo Gospodinovo, to je osuda, to je muka, a to nije dakle spasenje. Ja dižem glas i vapim, molim i zaklinjem da se u svetom stolu ne primit ćemo takvi. Mi znamo u liturgiji svetog Ivana Zlatoustog prije pričesti okreće se đakon, odnosno svećenik, kaže sveto svetima. Dakle, to se radi o Bogu, o Božjem čudu, ljubavi. Kad je Bog odlučio biti Euharistija, Isus, dakle u komadu kruha, pričesti, ko blaguje moje tijelo i pije moju krv, ostaje u meni i ja u njemu. I Isus kaže blagovati, ne kaže kako ćemo uzeti, već blagovati je važno. I sad taj način, blagujem li ja srcem, blagujem ja živom vjerom, blagujem ja s poniznošću, što je rekao Zvonko, što je temelj, ili ja dolazim pokazati svoju frizuru, ili ja dolazim pokazati svoju novu uniformu, svoje novo odijelo i nešto tako. Motivirani smo često puta i napastovani da se svašta dogodi pa pričeća. Tako Sotona je izlupotrijebio i sad koronavirus i odluku naših biskupa, odnosno pape i cijelog svijeta, da izbjegnemo bolest. Evo recimo danas je umro biskup jedan u Engleskoj. Ne zato što je star, već zato što je dodirnuo bolesnog čovjeka. Pozdravio ga, a nije znao da je bolestan. Zato je crkva odlučila nemoj umrijeti zato i zbog tog, već ćemo pripaziti i sačuvati život jedan drugom. Ali ovdje je naglasak da ništa nema uzvišenije od Euharistije. Kad bi Bog nešto imao dragocjenije, onda bi on to dao svojima.
kaže sveti Avnjanej koji je zaštitnik Euharistije. Ili recimo sveti Paškal, naš Franjevac koji je zaštitnik Euharistije, također koji nije bio ni svećenik. On bi meo hodnike samostanske i u trenutku kad bi se želio doći pred Isusa, pusti metu, otrči pred tabernakul, prostre se pred Isusa i kaže mu suzama: Isuse, nemoj zaboraviti, ja te ljubim. Tvoj Paškal te voli. Mi moramo gajiti u sebi jedan odnos prema Isusu i tada ćemo imati jedan odnos prema bližnjima. Pa ćemo moliti kad ljudi se prišćešću i zahvaljivati jer su postali živi hramovi, živi tabernakuli, postali su žive monstrance. Držimo i nosimo Isusa, idemo kući. Našim gradom će proći Isus u svakoj našem srcu, duši, tijelu, životu. Moliti da nam pođe za rukom, da zlo se povuče pred tom vojskom, dakle vjernika, Isusove djece, Božje djece, štovatelja Euharistije. Euharistija zahtjeva od nas da budemo sveti, da budemo neporočni, da rastemo u toj svetosti. Jer sveti Ivan ponovno dodaje, kad bi stvarno razumjeli svetu misu, mi bi morali umrijeti od radosti. Kad bi razumjeli što znači kad kaže svećenik tijelo Kristovo, dakle ovo je živi Bog, onaj koji je rođen u Betlehemu, onaj koji je držao sveti Josip u svojim rukama u Nazaretu, s kojim je radio 30 godina i boravio, taj svetac neka nas uči u poniznosti i to jednoj skrovitosti, biti maleni da Bog raste, da Bog bude velik. Jer naš Bog je velik. Euharistija je korijen crkve. Crkva slavi Euharistiju i živi od nje. Ona nas ujedinjuje sve da smo jedno tijelo Kristovo. Ona nas posvećuje. Ona uzima, mi dakle dajemo na oltar, sjedinjujemo s Isusom svoje boli, svoje suze, svoje križeve, svoje patnje. I sve to kad svećenik moli ispružene ruke ima nad oltarom i našom molitvom posvećuje. Mi se sjedinjujemo s Bogom i na koncu primamo ga u svoju dušu koja je čeznula cijelu misu: dođi Gospodine Isuse, čekam te. Dakle, ono što se dogodilo baš upravo u Kani ili bilo na kojem drugom mjestu, Isus slavi s nama, Isus sjede s nama, dakle Isus živi s nama. I kad je u Apokalipsi rekao: stojim na vratima i kucam, mi moramo biti svjesni što to znači. Ko mi otvori, kaže Isus, vrata, ja ću ući k njemu i večerati s njim. Ako mu otvorimo dakle svoje srce, on dolazi k nama. Ako mu čujemo i prepoznamo glas i otvorimo dušu svoju, on dolazi s nama. Mi ćemo ga blagovati, ostaće s nama. I to je ta svetkovina tijela Kristova. Mi i Gospodin smo jedno. On se sjedinje s nama, odnosno mi s njim. I mi ne činimo Isusa čovjekom ili nas, da ga, šta znam, pretvaramo u sebe tek tako, već on pretvara nas u sebe, oslobađa nas naše slabosti, naše ograničenosti i zloće. Neka nas Isus na prvoj svetoj pričezi kad dođemo oslobodi te diskusije. Ona nije od Boga. Ta rasprava je od zloga. I nemojte, molim vas, dragi vjernici, vi znate koliko vas volim. Vi znate koliko vas poštujem. Nemojte raspravljati o tom, već Isus je ovdje u centru, Isus je važan i on, njega mi trebamo i za njim mi žudimo i vapimo: dođi Gospodin Isuse, kod kuće sam, čuo sam glas tvoj, otvaram ti srce, sjedini se sa mnom, sjedini se s mojim bratom, sjedini se sa cijelom mojom crkvom. I tu Isus ulazi svečano i donosi blagoslov. Sjetite se kad Gospa u Međugorju nas potiče: ljubite svetu misu. Ljubite svetu pri Isusa u svetu priče, klanjajte mu se, častite ga, zahvaljujte mu, slavite ga. I ko klekne pred Isusom i ponizno ga slavi, on zna kako će ga primiti. I dobro je rekao
i Zvonko i Fratomislav odredit će naša duša, naša ljubav, naše položaje. Hoćemo li kleknuti, hoćemo li sklopiti ruke, hoćemo li, dakle, ponovno poslije pričesti ostati klečeći u molitvi i zahvaljivanju ili ćemo izići iz crkve kao da se ništa ne dogodilo. Pričest traži od nas promjenu naših života i uvijek upitati Gospodine što hoćeš da učinim. Gospodine, evo ja sam te primio i moja pričest zahtjeva od mene, traži od mene da ja mijenjam moj život. I upravo Bog mi daje snagu da ga promijenim. Dragi vjernici, o misli treba puno čitati, razmišljati. Isusu u presvetom sakramentu se treba puno klanjati i častiti ga, veličati ga s anđelima i svecima, jer ni na čemu, kažu sveci, nam ne zavide anđeli, već na pričesti, na križu kojeg možemo prihvatiti svoje bolest i kušnju i na pričesti kojeg možemo sjediniti se preko koje se sjedinuje svojim Bogom. To je vrlo važno da to shvaćamo i prihvatimo ta načela, da u poniznosti i jednostavnosti srca Euharistiju primamo jer bez nje ne možemo. Spomenuo je Padre Pio Zvonko i Padre Pio je rekao, bilo bi lakše za svijet preživjeti bez sunca nego bez svete mise. Eto, to je problem. Zašto ljudi ponovno traže, gubimo jer ne radimo nedjeljom? A što će se dogoditi ako mi pogazimo tu zapovjed Božju i crkvenu i pretvorimo nedjelju u radni dan? Za tu nakanu i na tu nakanu trebamo moliti da oslobodimo nedjelju od takvog pritiska i zloće ljudi, površnog shvaćanja. Ja želim izmoliti od Gospodina da imamo čisto srce i da sveta priča bude sjedinjenje naše s našim Bogom i da nas ona podiže, mijenja, posvećuje i blagosliva. Gospodine Isuse, pruži svoje božanske ruke iz tabernakula, iz tog svog božanskog srca ovdje na zemlji i nek poteče tvoj mir i blagoslov na sve nas. Daruj mir svim onima koji se svađaju ili možda pitaju mogu li se pričestiti ovako ili nedostojno. Nikad nisam dostojan, Gospodine. Uvijek mi treba tvoja ljubav, tvoje oproštenje. Nikad nisam, Gospodine, spreman. Uvijek sam nespreman za tako uzvišeni sakramenat. Zato te molim, nek nedostaje tvoj blagoslov. Prati nas svojim blagoslovom i svojom milošću, da postanemo dostojni štovatelji, zaljubljenici u svetu pričest, u tvoje božansko sakrament, tvoj božanski sakrament ovdje i sada. Gospodine, daj da budemo vjerni štovatelji i pričesnici, sudionici svete mise. Amen. Hvala vam, fra Jozo, i na večerašnjem sudjelovanju u našoj emisiji. Vidimo se ponovno za tjedan dana u sljedeću srijedu. Srdačan pozdrav. Hvala vama, od srca pozdrav svima.